Svijet je sve dalje od ekonomske ravnoteže i pravičnosti. S jedne strane, korporacije predvođene investicijskim fondovima poput Vanguarda, BlackRocka, State Streeta i drugih, a s druge strane, iz godine u godinu, iz krize u krizu, sve zaduženije države. Zadužene kod banaka kojima su vlasnici opet ovi fondovi. Vidimo posljednjih godina veliku alokaciju kapitala koja se slijeva prema vrhu. Korporacije se uspinju na planinu kapitala, a države na planinu duga. Uz pomoć algoritama i umjetne inteligencije te potpomognuti enormnim štampanjem novca, fondovi su se pretvorili u čudovišta te su čak počeli kupovati i privatne obiteljske kuće. Ako se ovi trendovi nastave, za nekoliko desetljeća više neće imati što kupiti. Ugrožena je i sama demokracija. Ova direktiva o osiguranju globalne minimalne razine oporezivanja za multinacionalne skupine slabašan je pokušaj uspostavljanja ove ravnoteže. Ja sam prvi za oporezivanje velikih, oni moraju vratiti dio onoga što dobiju jer sustav funkcionira na temelju suradnje. Facebook bez vašeg scrollanja nema vrijednost. Vrijeme je promjena i dividende zaslužuju svi kooperanti u ovom sustavu, a ne samo ekipa iz BlackRocka i njima slični.